Postoji ona izreka, čovjek vrijedi koliko jezika govori. Ne znam, bi li nama cijena porasla, ali u svakom slučaju zadovoljstvo mi je predstaviti prve goste u našoj emisiji. Ravnateljica Centra za strane jezike u Vodnikovoj, gospođa Neđeljka Batinović i profesor Ivan Bošnjak, također iz gimnazije Marul. Dobro jutro, dobro vam došli. Danas imate veliku obljetnicu, stvarno, i moram reći, i ja sam pohađao Vodnikovu. I ja. Ali neuspješno. I imate 65 godina postojanja. Ne gospođa, nego... Nego naravno škola u Vodniku. I gospođa. A dobro, ne sad. Pa čestitamo rođendan. Dakle, 65 godina u Vodnikovoj školi od 52. godine i počeli ste na odmah udarnički način, što će reći, postali ste prvi u svijetu. Dakle, tada je bila audiovizualna metoda osmišljena. Dakle, autor te metode je naš profesor Guberina. Jedan znanstvenik zaista velikog kalibra koji je zaslužio ne samo jednu, nego nekoliko Nobelovih nagrada. I mi smo bili zapravo škola koja je jednim dijelom i osnovana kako bi se ta metoda provela. I bila je to prva škola koja je zapravo u kojoj se počelo sustavno učiti strane jezike. I to po novoj metodi. Do tada se učilo strane jezike, znate kako? Udžbenik i ploča. Po prilici. Udžbenik, čitanje, prevođenje, pisanje riječi i tako dalje. Nije bilo nikakvih dodatnih pomagala. Tada su prvi put uvedene i slikice i crteži i tadašnji, naravno, magnetofonske vrpce, slušanje, ponavljanje i tako dalje. I od prvog dana ste u Vodnikovoj ulici ili ste se premještali? Ne. Prvo su bili u iznajmljenom prostoru Draškovićevoj ulici, a onda kako je i počelo je sa engleskim jezikom. Znači sa engleskim, ne sa nekim? Prvo su bili tečajevi engleskog jezika. 52. Čovjek bi pomislio ruski ili nešto u to vrijeme. Ne. Jest to da je tada bio zapravo nekako jezik trulog kapitalizma, ali je bilo potreba. Nakon niti godinu dana uveden je francuski, potom talijanski, potom zapravo i njemački. I ruski. Koliko se danas jezika uči u Vodnikovoj? Naših glavnih je 7. Dakle, to su oni jezici za koje imamo priznate svjedodžbe koje je odobrilo ministarstvo, dakle odobrilo programe naše, a po potrebi imamo, pa možemo imati gotovo 30 jer... Egzotičnih ima? To su, da. Ponekad imamo arapski, albanski, bugarski, rumunjski, nizozemski, češki, slovenski i tako dalje. Sve što zapravo trebamo jer inače mi održavamo ispite za sudske tumače za gotovo 30 jezika. Samo za one jezike za koje nemamo nastavu redovitu imamo vanjske suradnike. Profesore Bošnjak, što vi radite, osim što ste danas u našoj emisiji? Inače sam akademski glazbenik, a radim kao profesor u gimnaziji Marul. To je ustanova koju je osnovao Centar za strane jezike prije 3 godine i bavi se zapravo srednjoškolskim obrazovanjem. A danas, osim gostovanja u vašoj emisiji, zapravo potpisujem program svečane proslave 65. obljetnice Vodnikove i taj program će se danas izvesti u Stančićevoj ulici, odnosno u dvorani Zvonimir Hrvatske vojske, gdje će uz orkestar Oružanih snaga nastupiti vrsni strani i domaći solisti. Sjajno. Koliko jezika vi govorite? Ja osobno 2 strana jezika, tečno, 3 nabadam po potrebi. Hrvatski i slovenski ili neki drugi? Ne, govorim engleski i njemački, a talijanski obzirom po prirodi posla, inače radim u Hrvatskom narodnom kazalištu također i nužno neophodno vam se obije u glavu kad slušate toliko opere. Da. Gospođo Batinović, koliko zapravo naši ljudi danas su dobri ili loši u poznavanju stranih jezika? Vi sigurno imate uvid u to, jer vaša škola nije samo danas u Zagrebu, nego je raširila se po cijeloj Hrvatskoj. Mislim da bi moglo biti bolje, ali one statistike koje govore da smo mi jako loši u znanju stranih jezika, ja mislim da su potpuno netočne ili su ubrojili tu i malu djecu i dojenčad i tako dalje. Ono što želim reći je da su naši ljudi izrazito nadareni za učenje stranih jezika. Doista jesu. Dakle, ne samo Hrvati, nego svi Slaveni. Vrlo brzo uče, vrlo brzo svladavaju, dakle, i izgovor, i gramatiku. I melodiju pojedinog jezika. Imaju uho, to je doista tako. Ja sam bila na mnogo seminara u Engleskoj i tamo postoje razne, oni to zovu klinike, gdje se ispravlja izgovor i Njemcima, i Talijanima, i Španjolcima, i posebno Grcima. Svi oni imaju velikih problema. Pa oni pitaju, recimo, naše polaznike koje mi tamo vodimo, koliko su oni godina učili, koliko su boravili u Engleskoj ili Americi. Oni su nikad bili. Zato što imamo taj
sluh, imamo dakle tu Dobri sposobnost. smo I vrlo imitatori. brzo učimo, samo ljudi ne smiju imati straha od toga. Ima dosta ljudi koji misle ja nisam za jezike ili ne znam, nemam Ne uho. usudi se razgovarati. To je apsolutno netočno. Evo, da se vratimo samo još kratko u povijest. 70. godina vaša škola, vaš centar za strane jezike bio je rasadnik i ishodište svih ostalih centara za učenje stranih jezika po Hrvatskoj. Nije sve to ostalo samo... Da. Dakle, tu novu metodu prvo su u našoj školi učili strani profesori. Dolazili su zaista iz apsolutno svih evropskih zemalja i Rusije i Turske. Svake godine, od 53. do sredine 60. godina, organizirao je naš centar seminare za njih. Dakle, kako bi oni uveli i osovili tu metodu u svojim zemljama. A istodobno, već početkom 60. godina je centar počeo uvoditi tu metodu, pomagati dakle, i školama osnovnim i srednjim u gradu Zagrebu, a potom mnogim institucijama u 51 gradu samo u Hrvatskoj. A onda i šire, Slovenija, Srbija, Vojvodina, u Crnoj Gori, u Makedoniji, Bosni i Hercegovini, ukupno 97 gradova. Lijepo. Koliko je vaš centar kroz povijest, pa i danas, priznat u svijetu? Certifikati vaši, dakle, svjedodžbe učenika koji završavaju, ne samo učenika, ljudi koji završavaju, ili vrijede izvan Hrvatske? Dakle, ovako, prvo treba reći da je 2007. sve sam u prošlosti, Hrvatska donijela zakon o obrazovanju odraslih i u sklopu tog zakona 4 pravilnika i prvi put ozakonila u Hrvatskoj programe učenja stranih jezika koje je donijelo Vijeće Europe. Tako da Hrvatska evo već 10-ak godina ima zakon temeljem kojega svaka škola koja to želi i ispuni uvjete može obrazovati ljude, održavati ispite i dakle izdavati priznate svjedodžbe koje su javna isprava sa grbom Republike Hrvatske, koje su dakle priznate u cijeloj Hrvatskoj kao što je priznata svjedodžba na primjer 3. ili 4. razreda srednje škole ili bilo koja druga svjedodžba. Dakle, svjedodžba je javna isprava i ona je valjana u cijeloj Europskoj uniji jer su sve škole u Europskoj uniji prihvatile i uvele, dakle, one škole koje žele biti kvalitetne su uvele programe Vijeća Europe. S obzirom na to da smo u 21. stoljeću, audiovizualna metoda više nije toliko svježa i nova, vjerujem da pratite i promjene i trendove. Dakle, ovako, ja bih samo rekla da su sve novo nastale metode zapravo nadogradnja, samo nadogradnja audiovizualne metode, jer bez toga se ne može, a onda zapravo hoćete li više dati naglasak na komunikaciju ili na nekakav drugi, dakle, ono što se danas primjenjuje, danas se u nastavi primjenjuje sve što je dobro. A da biste dobro radili, morate permanentno pratiti sve trendove, profesori se moraju usavršavati i tako dalje. Današnja proslava, rekli smo u Stančićevoj ulici u Domu Hrvatske vojske Zvonimir, niste nikoga izdvojili posebno od onoga koji će nastupati i zapravo kad to sve počinje? To večeras, dakle, počinje u 19 sati. Znači, osim orkestra Hrvatske vojske koji nam je izašao u susret i odlučio prihvatiti naš poziv da nas poprate na toj manifestaciji, nastupit će jedan hrvatsko-međunarodni ansambl, govorim to zato što smo osim nas 2 Hrvata unutra, jedan Mađar, jedan Rumunj i jedan Talijan. Nastupit će i taj gospodin iz Italije koji je s nama svirao u kvintetu kao solista, Marko Pierobon, i nastupit će primadona komedije Danijela Pintarić. Sjajno pjeva. Dakle, uživat ćete u sjajnoj glazbi i glasovima. Biće tu svega, za sve pomalo. Mi smo zapravo htjeli napraviti jedan, neću reći povijesni pregled, ali obzirom da je to ipak škola stranih, da se radi o školi stranih jezika, pa će nam Danijela tako zapravo pjevati na čak 4 strana jezika, uključujući još naravno i 2 pjesme na hrvatskom. Evo ga, to je to. Hvala Samo vam čestitke vam možemo reći. Gospođo Batinović, gospodine Hvala Bošnjak, sretno večeras. Hvala lijepa. Hvala lijepa. A mi ćemo na put do jednog malog, ali prekrasnog otočića. Jugozapadna obala otoka Krka, otok sa 400 biljnih vrsta, 65% područja je prekriveno vegetacijom. Ko je tu profesor zemljopisa? Ozbiljno.